članica Lige Bosne i Hercegovine u sezoni 2016-2017, a u organizaciji naravno nogomet boljeg strijelca BH Telekom premijer Lige Bosne i Hercegovine. Hercegovine vrlo nestrpljivi da saznate imena ovogodišnjeg pobjednika, međutim sačekat ćemo još malo. Dame i gospodo, ovdje prisutni u dvorani hotela 1988. godine u Sarajevu. – 11.4.2000. godine u Bijeljini. Bakrudin je rođen 22.12.1981. godine u Zvorniku. Molim još da nam velike hvala. Želim našoj reprezentaciji puno sreće i pobjedu ako Bog da protiv Grčke. Hvala vam. Godine u Tuzli, molim nam veliki aplauz i za Andrija Bregovića za našu Bosnu. 1991. godine u Splitu Hrvatska ima 19 pogodaka i ovo značajno priznanje mu uručuje naš kapitan Edin Željko. Miroslav Stevanović, rođen je 29.7.1990. godine u Zvorniku. Čestitamo još jednom i naravno očekujemo kratko, ne želim vam ugodnu noć. Doviđenja.